Kada jedna ekipa u posljednjih 10 utakmica ostvari 8 pobjeda, a izgubi samo na gostovanjima kod Euroligaša, Makabija i Partizana, onda zaslužuje da se i o njoj kaže riječ dvije. Hrvatski košarkaški klub Široki u ovu je sezonu krenuo s pomlađenom ekipom pod vodstvom Ivana Velića, a srž čine igrači koji su bili hrvatski reprezentativci u mlađim kategorijama. Jedina dvojica iskusnijih su tako Jakov Vladović, koji još nema ni 29 godina, te Dalibor Peršić, 26-godišnji šuter. Uz njih treba spomenuti i jedinog stranca, Amerikanca Colemana Collinsa, koji s 25 godina tek skuplja prve europske minute. Koliko je ostatak momčadi mlad, najbolje govori podatak da i kapetan ima samo 22 godine. Ne da se manjak iskustva ne osjeti na terenu, nego je Široki trenutačno na odličnom 5. mjestu ljestvice ABA lige. Dosta su me nekoliko puta pitali uspjeh u Širokom, ponovit ću uvijek isto što sam rekao, tako da ove godine poklopilo se uz kvalitetan rad od trenera pa do nas igrača i naš nekakav talent, tako da je to na kraju ispalo ovi rezultati što sad su. Znači, kvalitetan rad i naš talent su 12 pobjeda. U dvorani Pecara utakmice Širokog redovito prati četveroznamenkasti broj gledatelja, čime se naši zagrebački predstavnici baš i ne mogu pohvaliti. Na najvećim susretima nerijetko ih se nagura i 5000. U takvoj atmosferi Široki nije izgubio domaću utakmicu još od sredine studenog prošle godine i gostovanja Partizana. U čemu je što, mislim da samo u napornom radu. Ove godine imamo jako mladu ekipu i stvarno na svakom treningu izgaramo, svi smo napredovali 20-30% i svaku utakmicu igramo maksimum, svaku obranu, svaki napad i to je ključ. Cilj do kraja nije borba za završni turnir najbolje četvorice, nego izlet u drugo po snazi europsko natjecanje iduće sezone. Da nam je neko rekao da ćemo takve rezultate prije prvenstva, mislim da niko ne bi vjerovao. Evo to. Mi smo u toj borbi za 5. mjesto, mislim da uz sve domaće pobjede i možda jednu na strani, ako ne samo i domaće pobjede, mislim da bi trebalo to 5. mjesto osigurati Eurocup do godine. Uz Pilepića, koji je ljetos bio na širem popisu hrvatske seniorske reprezentacije i ujedno je najbolji strelac Širokog ove sezone, na šuterskim pozicijama iskustvo skuplja i Dino Butorac. Košarkaški je odrastao u glavnom hrvatskom gradu, baš kao i Željko Šakić, pa u Širokom vole reći da imaju više Zagrepčanaca nego Cibona. Je, dva Zagrepčana i evo, upravo Šakić i ja smo počasni članovi. 21-godišnji Butorac u Širokom je na posudbi iz Cedevite. Ne opterećuje se previše tim hoće li iduće sezone ostati u ponosu Hercegovine, nego uživa u ovoj sezoni. Pa odlično, pogotovo od rezultata. Mislim da smo napravili boom ove sezone, pogotovo od pobjeda na strani od ravnopravnih igara sa najjačim ekipama, tako da stvarno ova sezona je odlična. Butorac je bio dio sjajne hrvatske generacije 90. godišta, koja je u dvije godine osvajala i europsku i svjetsku broncu. U toj mladoj reprezentaciji imao je priliku upoznati se s današnjim klubskim suigračima, Ivanom Ramljakom, Josipom Bilinovcem, Borisom Baračem i snažnim 211 cm visokim centrom Darkom Planinićem. Planinić će reći kako su iz mlađih selekcija prenijeli osjećaj za međusobnu suradnju, a u Širokom dobili i pravi sustav za svoj razvoj i dobre rezultate. Pa mislim prvo da je to jedno i drugo, znači zajedno skupa. Jer sustav rada i naša ekipa je dugo godina zajedno, znači jednostavno znamo se međusobno i mislim da to je uspjeh ove godine, te sezone. Planinić je uz Pilepića i Šakića svojim igrama privukao pozornost brojnih europskih klubova, pa je teško očekivati da će baš sva trojica i iduće sezone nositi bijelo-plavi dres. No kada bi ostali, bili bi spremni za velike stvari u svim natjecanjima. Ako bi ostali oko pola godina, sigurno, do godine, sigurno da bi apetiti porasli i vjerujem i veći rezultati bi došli. A ako i ne ostanu na okupu, neki novi klinci već spremno čekaju svoju priliku. Na kraju krajeva, u Širokom se ne boje dati i 16-godišnjem Domagoju Bošnjaku poneku minutu protiv moćnog Makabija.